الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovana braćo i cijenjeni sestre, cijenjeni i dragi džematlije, muslimani i muslimanke, bošnjaci i bošnjakinje Glamoča, assalamu alaikum. Velika je ovo radost i sreća i zadovoljstvo ovoga svečanoga dana u Glamoču danas. Sretni smo iznimno što nas je Bog dragi počastio i privilegovao da prisustvujemo danas ovom događaju ovdje s našim dragim bošnjacima ovoga kraja. Posebnu zahvalnost i posebne selame iskazujem našem reis ul ulemi Husein efendi Kavazoviću, koji je s nama danas ovdje i koji je s nama bio i na postavljanju kamena temeljca za ovo zdanje krajem septembra 2016. godine. Posebno mi je drago da je s nama danas i član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Šefik Džaferović, s nama ovdje. Važna je to stvar što je danas član predsjedništva ovdje danas u Glamoču. Bila je važna ta posjeta i predsjednika Bakira Izetbegovića prije dvije godine Glamoču. Važno je što članovi predsjedništva i državni predstavnici naših državnih organa vlasti su na ovim tačkama naše zemlje, utvrđuju domovinu ovdje i državu i njenu stabilnost i njenu organiziranost svojim dolaskom ovdje i podrškom svojom konkretnom da država raste, da se razvija i da ovi naši ovdašnji stanovnici imaju nadu i vjeru i podršku i da znaju da apsolutno nisu ostavljeni i zaboravljeni. Stoga su ovo važne danas činjenice koje želimo ovdje danas da istaknem sa ovoga mjesta, a opet posebne selame i izraze zahvalnosti, najtoplije bratske, ljudske, islamske zahvalnosti želim da iskažem našoj braći iz Republike Turske, koji su prepoznali značaj ovoga velikog projekta za Bošnjake Glamoča, za ovaj naš ovdašnji kraj. To je za nas veliko saznanje da razumijete potrebe našega naroda u ovim rubnim krajevima, u ovim karaulama, u ovim našim krajinama, ovdje gdje se država gradi, čuva i brani. Sretan sam uvijek i ponosan kad dođem u Glamoč. Ovdje, među ove stasite, hrabre, odvažne, čestite, gostoljubive, otvorene, srčane ljude, koji nas uvijek dočekuju sa velikim otvorenim srcem, sa velikim patriotizmom kojeg ispoljavaju. Ja uvijek kad se vratim iz ovih naših rubnih tačaka, ovih mjesta, nosim sa sobom veliku nadu da mi imamo budućnost, da mi čuvamo, držimo vjeru i osnažujemo ove naše prostore i da će na ovim prostorima biti, ako Bog da, Bošnjaka, bošnjaštva, islama, muslimana, bosanskog jezika, naše kulture, naše tradicije i naših običaja. Glamoč je veliko mjesto s velikom tradicijom, velikim nasljeđem, kulturnim, nacionalnim nasljeđem našega naroda u ovome kraju. Siguran sam da ovaj realizirani projekat nije posljednji projekat koji će naša braća podržati ovdje u ovom kraju. Naši vrijedni domaćini ovdje, koji su danas naravno trebaju da budu i najponosniji ljudi. Naš glavni imam u Glamoču i predsjednik Metlisa sa timom svojih saradnika pokazali su u proteklom vremenu šta znači ljubav prema domovini, šta znači odanost, vjernost i predanost rodnoj grudi, rodnom topraku i našoj lijepoj vjeri. Ja sam sretan što u našoj zajednici ovdje, u zajednici preko koje se realiziraju najvažnije i najkrupnije stvari koje se odnose na naš opstanak i naš život ovdje,
One su se realizirale preko naše zajednice. I naša zajednica je stup našeg organizovanja ovdje. Jaka zajednica sa ljudima koji imaju viziju. Imati viziju je i ovaj realizirani grandiozni projekat koji je najljepše i najbolje i najgrandioznije zdanje u Čaršiji u Glamuču. To je velika poruka. Velika poruka koju Bošnjaci šalju drugim svim patriotski opredijeljenim ljudima, narodima i građanima ove zemlje. Da ovu zemlju trebamo razvijati, svi u nju ulagati, jer ona je dovoljno komotna i dovoljno široka da u njoj ima mjesta za sve. Sretan sam što se ovim projektom otvara jedna nova perspektiva ovome kraju. I kroz ovaj projekat naše zajednice otvara se velika perspektiva ovome velikome, pitomome i bogatome kraju. Koji nije prepoznat koje resurse ima, koje bogatstvo ima. Ovdje se otvara perspektiva turizmu. Turizmu kao jednoj razvojnoj našoj šansi koja će, siguran sam ako Bog da, privući ovdje ljude, da ljudi dolaze u ovaj kraj. Ja sam sretan i zbog toga što naši ljudi u našoj zajednici sa ovim projektom, nakon završetka obnove naših džamija, prepoznaju da naše džamije trebaju imati i održive izvore finansiranja i održavanja. Ovo je misao za budućnost, to je ono što je na tragu onoga što su vakufi značili u našoj vjeri, u našoj kulturi, ta kreativna, stvaralačka, poticajna snaga koja je poticala razvoj i razvijala naše gradove. Na ovaj način, ovim projektom, daje se širi poticaj upravo gradu i ljudima i svim stanovnicima. Kroz ovaj projekat, koji će biti ne samo administrativno sjedište Međlisa islamske zajednice u Glamuču, nego će biti kulturni, edukativni, odgojni, socijalni, društveni, društveno zdanje koje će okupljati ljude, kako smo čuli, ljude s dobre volje, otvoreno, u jednoj otvorenoj zajednici, otvorenome gradu, ali u isto vrijeme bit će u više korisnoj namjeni za život svih ovdašnjih stanovnika. U tom pogledu želim da istaknem veliku čestitku našim ovdje ljudima, domaćinima u koje smo vjerovali i koje su nam ovaj projekat predstavili 2014. godine. Obradovani smo bili tim projektom kao jednim razvojnim, novim projektom, nečim što održava našu zajednicu, kao što smo obradovani i drugim razvojnim projektima u našoj zajednici na prostoru ovog razuđenog mostarskog muftijstva. Mi smo danas u ovom dijelu, bosanskom dijelu našega muftijstva. Rejs Ulema je meni rekao, nakon kamena temeljca, muftija, ti si muftija i za Bosnu i za Hercegovinu, ali to je jasno tek kad dođem u ovaj dio svijeta, ovamo, u ovaj livanjski dio regije. Hvala Bogu da je tako, to je breme, to je odgovornost, to je čast i počast. Mi smo prekjučer bili na izvoru rijeke Neretve, podno Zelengore, u Gatačkoj Pridvorici, u Borču. Sadet Efendija je danas s nama tu, između Pridvorice i Glamuča je negdje 350 km razuđenoga i teškoga puta, ali ovaj prostor, koliko god bio razuđen, koliko bio god on kompleksan, on je prostor u kojem su jaki, čvrsti temelji naše kulture, našeg naroda i našeg postojanja. Mi smo opredijeljeni da te tragove i te temelje uzdižemo, zalivamo i oplemenjujemo. Predani smo tom putu i zahvalni smo prijateljima sa svih strana svijeta, i sa istoka i sa zapada, koji prepoznaju naš put da u jednoj otvorenoj atmosferi bratstva i prijateljstva razvijamo ovu našu lijepu domovinu u kojoj ima nafake i beričeta. Ovo je zemlja nafake i beričeta i ponavljam još jednom, komotna i otvorena zemlja za sve dobronamjerne i čestite ljude. Neka je s hajrom i neka je mubarek ovaj svečani veliki dan ovdje, pre svega za naše domaćine, ali i za sve nas, i hvala vam
svima što ste učinili zahmet. Zahmet je doći jer se u Glamoč posebno dolazi, poseban je put samo u Glamoč, ali to vrijedi i vrijedilo je danas kazati ovdje riječ i kazati svoju podršku samim dolaskom ovdje. Živi bili, assalamu alaikum.